Evo, dobar dan svima. Hvala što ste došli na ovo svečano otvaranje početka radova područnog objekta Ježdovec Osnovne škole Lučko. Pozdravio bih odmah profesoricu Panđić i sve druge ovdje, evo, predsjednika mjesnog odbora i predstavnike mjesne samouprave, kolege iz gradskih ureda, gradskog ureda za obrazovanje, gradskog ureda za obnovu i izgradnju, gradskog ureda za mjesnu samoupravu, sve doista, sve, predstavnike izvođača radova, nadzora, projektanta, sve koji su doprinijeli da se nađemo danas na ovom mjestu u ovo vrijeme, jer meni nema ništa ljepše nego ili započeti radove na izgradnji novih škola, a još ljepše mi je kada možemo otvoriti zajedno novu školu. I ono što nam je isto tako posebice bitno, da ravnomjerno gradimo nove škole, a doista gradimo nove škole više nego ikada u povijesti bilo koja uprava grada Zagreba. I ono što nam je bitno, da ih ravnomjerno gradimo ne samo u središtu grada, nego doista po cijelom gradu. Tako da u tom smislu, evo, stvarno mi je jako veliko zadovoljstvo da možemo danas položiti kamen temeljac i sve ćemo otvoriti ove radove. Kao što ste čuli od profesorice Panđić, postojeći objekt škole je otvoren prije 66 godina i bio je potpuno neadekvatan i trebalo ga je zapravo zamijeniti za adekvatni objekt koji će omogućiti nastavu u jednoj smjeni, koji će omogućiti cjelodnevni boravak, koji će omogućiti isto tako uz učionice i kuhinju i blagovaonicu i prosto polovalente dvorane i sve ono što je drugo potrebno za modernu školu u gradu Zagrebu u 21. stoljeću. Ukupna vrijednost radova će biti nešto više, zajedno sa opremanjem, oko nešto više od 2 milijuna eura i bit će u potpunosti financirana, kako stvari stoje, iz gradskog proračuna i u tom smislu do otvorenja nove škole će učenici iz Ježdovca imati organizirani prijevoz i pohađati ovu matičnu školu u Lučku.